Dobar dan svima. Sve vas lijepo pozdravljam u ime Mirakula i u svoje osobno ime. Većina od vas je, koliko vidim, u View galeriji od jučer, tako da smo imali prilike virtualno se upoznati. A za one koji su nam se danas priključili u tjednu besplatnih HR webinara, čisto da se upoznamo, ja sam Nataša Šalamun i voditeljica sam edukacijskog centra. Hvala vam svima što ste se i danas odazvali u ovako velikom broju i nadam se da ćete kao i jučer biti zadovoljni sa današnjim webinarom čija je tema HR analitika i metrika. Naša današnja predavačica Anica Vrlec-Bartolić pokušat će nas ohrabriti i uputiti kako mjeriti efektivnost upravljanja ljudskim potencijalima. Jučer smo imali prilike poslušati talent management kao jednu od tema u sklopu naše HR akademije, a danas slušamo o analitici i metrici. Sutra nam je po rasporedu tema praćenja radne uspješnosti koju će držati gospođa Mirjana Ledić iz OTP banke. Ove godine HR akademija će ići i hibridno, što znači da će istovremeno se održavati uživo u forumu Zagreb, a za sve one koji više preferiraju online edukacije moći će live pratiti prijenos iz dvorane. Tako da, evo, željeli smo se prilagoditi situaciji i omogućiti ljudima da mogu birati što i kada žele. Tako da ako neko upiše cijeli program, može si kombinirati neke module da prati live u dvorani, neke da prati live iz udobnosti doma, kako god želi. Sada bih zamolila našu Anicu da nam kaže nešto o analitici i metrici. Izvoli, Anice. Hvala, Nataša. Hvala svima na interesu za temu i na prijavi. Hvala posebno vama koji imate uključenu kameru. Malo je uvijek, meni još uvijek teško govoriti kad ne vidim ljude kojima pričam. Pa ako imaš nekoga tko nije u pidžami, a i ako ste u pidžami, sve ok, molim vas da uključite kameru, tako je puno lakše i govoriti i nadam se da će onda i vama biti lakše vidjeti ljude koji s vama slušaju ovu temu. Ova tema je zapravo nešto što ja predajem već nekoliko godina u sklopu Mirakula Akademije i meni je izrazito zanimljiva i uvijek je zanimljiva ljudima koji dođu na HR Akademiju, pa smo onda zapravo odlučili u ovih 30 minuta pokušati malo opisati o čemu se radi u samom seminaru koji traje cijeli dan, tako da će ovih 30 minuta biti samo jedan vrlo kratak uvid u ono što možete dobiti na tom seminaru. Nataša me predstavila, samo još par informacija o meni. Ja sam po struci psiholog i ekonomist, tako da mi te brojke nisu baš strane. Radim u EY-u kao Learning and Development konzultant za CESA regiju. Prije toga sam radila 8 godina u lokalnom HR-u, 5 godina sam vodila odjel ljudskih potencijala i puno toga o čemu sam ovdje pričala, o čemu ću ovdje pričati i o čemu pričam na samoj akademiji, sam zaista i radila od početka kroz svoju karijeru. Sada bih zapravo ja podijelila svoj screen i zamolila vas da uključite u svojim internet preglednicima menti.com, tako da ja malo upoznam vas, osim što vas gledam, da vidim od kuda nam dolazite. Možete dakle otići na menti.com i upisati kod 2443832. Kada to napravite, vidjet ćete naslovnu stranicu, znamo li vrijednost kojom HR doprinosi biznisu, tjedan besplatnih webinara Mirakul, jedno malo srce, pa ako ste to uspjeli, onda možete staviti srce. Super. Čisto da vidimo koliko nas je uspjelo priključiti. Odlično. Anice, samo bih te sekundu prekinula. Zamolba je na četu da se ponovi kod. Pa eto, 2443
8-3-2. Vidite ga i na vrhu ekrana koji sam podijelila. Znači 2-4-4-3-8-3-2. To možete napraviti preko mobitela ili na računalu. Ok, super. Prvo pitanje, htjela bih vidjeti koje je vaše radno mjesto, koliko vas ima koji ste u ljudskim potencijalima. Znači imamo tu dva odgovora vezana za odjel ljudskih potencijala, ako ste voditelj i specijalist. Ako ste menadžer, znači da na bilo koji način vodite ljude, student, nezaposleni ili ostalo, pa ćemo vas na sljedećem pitanju zamoliti da nam malo opišete ili napišete što je to ostalo, tako da imamo sliku ljudi koji su nam se pridružili na ovom webinaru. Evo, odlično, imamo već 52 odgovora. Nataša, koliko nas je ukupno? 100? 100 nešto. I 15. Super, onda ćemo čekati još malo da vidimo ostatak odgovora. Da, rastu brojkice. Da, super. Znači, najviše nas je koji smo specijalisti u odjelu ljudskih potencijala. Zanima me što su oni koji se nisu pronašli u ovim ponuđenim odgovorima, ali evo, na 79 smo, pa ćemo još par sekundi dati da prođemo, da vas više ima priliku odgovoriti. Ok. Ako ste odabrali ostalo, molim vas samo kratko da upišete koje je vaše radno mjesto. Ova anketa i kroz Mentimeter općenito, svi vaši odgovori su anonimni. Tako da ako ste na prethodni odgovor, na prethodno pitanje, ako ste stavili da ste u ljudskim potencijalima specijalist ili voditelj, ovdje ne morate odgovarati. Ako ste odabrali ostalo, svakako slobodno napišite koje je vaše radno mjesto. Super, financijski planer, projekt menadžer, pravnik u društvu. Drago mi je da ima ljudi širokih interesa koje zanima i ova tema. Super, možemo polako i na sljedeće pitanje. Koliko je velika kompanija u kojoj radite? Znači, broj zaposlenih u vašoj kompaniji. Evo, i ovo što sada radimo je zapravo prikupljanje podataka, HR metrika, što ćemo mi napraviti dalje sa ovim podacima, hoćemo li izvući neki insight iz toga, hoćemo li dobiti neki uvid koji će nam pomoći u nekim sljedećim koracima ili akcijama, je zapravo na nama. I svi u našem svakodnevnom poslu imamo pristup nekim podacima. Jesu li ti podaci dobri? Jesu li ti podaci ono što nam zaista može koristiti? Koristimo li ih uopće? To sve zapravo ulazi u temu toga znamo li vrijednost koju HR daje biznisu i na koji način ju možda možemo povećati ako ju ne znamo. Ili pitati koja je ona, na koji način možemo općenito iskoristiti ono čemu imamo pristup ili naći informacije kojima nemamo pristup, a mogle bi nam pomoći. Idemo na sljedeće pitanje. Koja je djelatnost kompanije u kojoj radite? Ovo je otvoreno pitanje, pa možete upisati dvije riječi kojim bi upisali djelatnost kompanije u kojoj ste zaposleni. Super, evo na prvi pogled vidim da ne bi nikako uspjela grupirati, tako da vas sve dobijem. Nataša i ja smo imali ranije danas raspravu, jel, da ostavimo otvoreno ili da napravimo neko grupiranje. Drago mi je da nismo.
Bankarstvo, super. Dobre, imamo 60. Super, 73 odgovore. I možemo dalje. Kada krećemo uopće razmišljati o HR metrici i HR analitici, trebamo vidjeti što zapravo radimo. Što je naš posao, čime se HR bavi i koju vrijednost ili koji ishod rada odjela ljudskih potencijala očekujemo mi kao HR ili očekuju oni koji su naši glavni stakeholderi. Pa smo ovdje odabrali 4 grupe ljudi koji imaju neka očekivanja od HR-a. To su zaposlenici, uprava, klijenti i sami HR. Pa je i ovo jedna od vježbi koje imamo na seminaru HR analitika i metrika, da vidimo zapravo od kuda krenuti, kako početi mjeriti, odnosno koja su očekivanja koji bi naš uspjeh trebao biti i onda kada to postavimo znamo što trebamo mjeriti i možemo vidjeti na kojoj smo razini, jesmo li uspjeli ostvariti te ciljeve ili nismo. Pa bih ovdje isto tražila vašu pomoć da nam pomognete odgovoriti na prvo pitanje. Odnosno, jesmo mjuteni. Da nam pomognete odgovoriti koja su to očekivanja koja zaposlenici imaju od HR-a. Ovo je isto otvoreno pitanje, isto na Mentiju možete odgovoriti što mislite, što su to očekivanja koja zaposlenici u vašoj kompaniji ili zaposlenici općenito ili vi sami kao zaposlenik, što očekujete od HR-a. Imamo adekvatne informacije, podršku informacije, ugodno radno mjesto i velike plaće. Izvrsno mi je ovo za velike plaće. Bilo bi super da HR može samo tako odlučiti da damo svima velike plaće. Mislim da bi svi i angažiranost i zadovoljstvo naraslo i sve ostalo. I ovo je vrlo važna vježba zapravo da vidimo jesu li zaista očekivanja koja naši zaposlenici imaju nešto što HR može ispuniti, nešto što HR može ostvariti. Jer ako mi radimo na određenim projektima za koje mi sami mislimo da su važni, za koje možda upravo misle da su važni, ali zaposlenicima nije to važno ili zaposlenici to ne očekuju od nas, onda zapravo nećemo imati dobar feedback od zaposlenika ili neće oni misliti da mi radimo ono za što bi po njihovom mišljenju trebalo. Rješenje svih problema, rješavanje nesklada unutar tima, dobre benefite, organizirati druženja, podršku zaposlenicima, evo zaista jako široki odgovori, dobar onboarding i offboarding, dobru kulturu odnosa, to je odličan odgovor, praćenje i razvoj karijere, podrška za napredovanje, informacije. Evo iz ovoga već imamo dosta toga što bismo zapravo mogli mjeriti. Možemo izmjeriti koliko smo dobri u onboardingu. Tako da, na primjer, ljudima koji su se nedavno zaposlili u kompaniju, dajemo različite upitnike i ankete ili napravimo fokus grupe ili dobijemo neki drugi način informacije od njih, kako su zadovoljni ili što misle o svom periodu dolaska u kompaniju i periodu prije, znači možda tijekom rekrutmenta samo. Na taj način možemo vidjeti i ispunjava li naš onboarding program očekivanja koje imaju naši zaposlenici i možemo naravno uvijek dobiti neki konkretni feedback što bismo trebali poboljšati ili promijeniti i na temelju toga možemo raditi daljnje planove za razvoj HR-a. Idemo na sljedeću. Na sljedeće pitanje što bi uprava očekivala od HR-a? Znači uprava ili viši management.
što oni očekuju od HR-a kako bismo znali kako postaviti neku metriku kojom bismo mogli provjeriti ispunjavamo li njihova očekivanja. Odlično, pravog čovjeka na pravom mjestu. Najbolje radnike na tržištu, niski troškovi, mikromanagement, dobro, postoji neka očekivanja koja možda mi sami ne bismo voljeli prihvatiti, mali turnover, odnosno nizak turnover, jeftine troškove zapošljavanja, zadovoljstvo zaposlenika. Odlično, raspolaganje statistikama o svemu vezanom za zaposlenike, to nam zapravo pokazuje da je uprava očekuje da imamo pod kontrolom, odnosno da raspolažemo informacijama koje se mogu koristiti u odlučivanju oko nekih sljedećih akcija ili nekih sljedećih projekata koje uprava može predložiti, odobriti i slično. Pomoću interpretacije odluka uprave na jezik razumljiv radnicima, rješavanje sukoba, osluškivanje zadovoljstva, provođenje pravila, povećanje učinka, osiguravanje zadovoljstva, opet usklađivanje sa strategijom kompanije. To je isto odlično, HR bi zapravo trebao i sudjelovati u odlučivanju oko toga što je strategija kompanije, a svakako bi trebao sudjelovati u implementaciji i komunikaciji te strategije prema ostatku zaposlenika. I sad već iz ova dva pitanja vidimo kako se razlikuju očekivanja koje imaju sami zaposlenici od onoga što očekuje uprava. I kad kreiramo metriku za naš HR, trebamo imati na umu više dimenzija i odrediti metriku na način koji će nam pokazati kako ispunjavamo očekivanja ili kako stojimo u ispunjavanju ciljeva koji različiti stakeholderi imaju od nas. Možemo krenuti i na sljedeće pitanje. Što klijenti od HR-a očekuju? Pritom, klijenti HR-a su i interni klijenti, ali i klijenti same kompanije. Pa se probajmo ovdje fokusirati na ona očekivanja koje klijenti kompanije imaju od HR-a. Znači, što klijenti koje vaša kompanija ima, kupci, što oni očekuju od vas kao od HR-a? Profesionalne ljude. Odlično, baš smo na zadnjem seminaru prošli tjedan u petak imali raspravu oko toga što klijenti očekuju, na koji način da vaši ljudi ili vaš sales, vaša podrška utječe. Aha, pitanje zašto bi oni uopće imali izravan kontakt. Odlično, odgovorit ću. Raspravljali smo o tome što bi naši klijenti htjeli od naših ljudi u smislu komunikacije, načina ophođenja s ljudima i slično, jer zapravo nije svejedno hoće li vaš kolega koji je u call centru odgovarati pristojno ili nepristojno, a to puno znači vašim klijentima, a to je dio HR-a, dio kulture kompanije i dio možda learninga, dio učenja i razvoja, dio ophođenja sa klijentima, odnosno dio cjelokupne kulture koju vi kao kompanija njegujete, a koju HR na neki način i provodi. Tako da klijenti nemaju direktnih očekivanja, ne misle kao ja želim da HR Mirakula, na primjer, napravi to i to, nego očekuje baš ove ostale ideje koje ste dali, znači dostupnost, pomoć, informacije, profesionalnost i slično, a HR je na kraju taj koji bi trebao voditi računa da su naši ljudi takvi. Znači da su kvalitetni, da znaju odgovoriti, da znaju komunicirati, da su profesionalni, da rade brzo, odnosno da rade u skladu sa vremenom koji dogovorimo i slično. Tako da na taj način posredno, naravno, i klijenti imaju očekivanja od HR-a. I zadnje pitanje, što HR sam od sebe očekuje? Pa svi vi koji radite u HR-u, koje očekivanja imate od sebe? Odlično, uspjeh da ne bude sam sebi svrha i sve od prije navedenog, tako je. Na ovaj način
Na ovaj način smo pogledali koja su to očekivanja od HR-a koje imamo i mi sami, a jedno je naravno očekivanje da ispunimo očekivanja ovih prethodnih stakeholdera i zapravo nam to daje neku široku sliku toga što bi mi trebali mjeriti kako bismo znali jesmo li kao HR uspješni ili nismo. Biti ravnopravan subjekt u kompaniji svakako će nam podati koje dobivamo i koje komuniciramo prema upravi pomoći da budemo ravnopravan subjekt u kompaniji. I još jedno pitanje, najveći izazov s kojim se susrećem u HR-u, koji bi to bio? Budžet ljudi, uprava, preopterećenost. Preopterećenost, isto bih se samo nadovezala na to kada provjerimo što sve kao HR radimo, na što trošimo naše vrijeme i što od toga nam daje najveću vrijednost nama i svim ovim o kojima smo ranije govorili. Na taj način možemo vidjeti gdje je zapravo naše vrijeme korisno, utrošeno, a gdje nije. I onda mijenjati to u što ulažemo previše vremena ako ne donosi dovoljno vrijednosti. Vidim da je budžet i dalje stabilan najveći. Okay. Hvala vam svima. Ukratko, ono što smo i sada napravili, o čemu smo govorili, su neki podaci. Ti podaci nam predstavljaju neke informacije i ono što je sljedeće nakon tih informacija je neko naše razumijevanje, interpretacija, što ćemo mi s tim podacima. Tako HR analitika uključuje informacijski sistem koji ima utjecaj na organizaciju, ali samo ako na temelju tih informacija management, uprava ili tko god dobiva te informacije donese neke drugačije i bolje odluke nego što bi ih donijeli bez toga. Tako da sve vaše mjerenje koje imate i koje koristite u svakodnevnom radu, probajte gledati kroz tu prizmu. Je li zaista ono što vi izmjerite može pomoći da se donese neka bolja odluka? I naravno, niti jedan informacijski sustav sam po sebi ne daje rezultat, a ako na temelju tih informacija ne donosimo dobre ili bolje ili drugačije odluke, onda naravno i naše vrijeme i trud je uzalud potrošeno, pa se navezujemo na ono da smo preopterećeni. Radimo li zaista ono što donosi vrijednost biznisu, nama i našim stakeholderima? Jedno od vrlo važnih pitanja u HR-u. Postoje različiti razlozi mjerenja aktivnosti upravljanja ljudskim potencijalima. S obzirom da imamo vrlo kratko vrijeme još do kraja, samo ću navesti ove naslove, znači poboljšanje aktivnosti, koliko smo kritični sami prema sebi i što možemo promijeniti. Zatim pozicioniranje HR-a kao strateškog partnera, što je isto bilo jedno od očekivanja koje imamo sami od sebe i dokazivanje utjecaja HR-a na organizacijsku učinkovitost. Eto, to je sve dio našeg seminara koji radimo u okviru HR Akademije. Ovu prezentaciju ćete dobiti. Na njoj smo još stavili nekoliko metrika, recruitment metriku, learning i development metriku, pa bih vas ovdje još zamolila da odgovorite na pitanje koliko sati ste vi u protekloj godini dana proveli educirajući se, a pogotovo ako su vam ti sati bili radni sati, znači da ste ih radili na svom radnom mjestu. Odlično. To je
Isto jedna metrika, drago mi je da otprilike znamo koliko ste potrošili, odnosno koliko ste uložili u proteklih godini dana na svoj vlastiti razvoj. Isto tako turnover koji postoji i koji mjerimo u kompanijama. Ukoliko znate koji je turnover u vašoj kompaniji, možete ga isto napisati. Jedna od vrlo važnih performance metrika, koliko ljudi je otišlo iz organizacije kroz prosječan ukupan broj zaposlenika u tom periodu. Pa ako znate koliki je turnover rate u svojoj kompaniji, možete ga isto upisati. I ovdje bih se voljela nadovezati, vjerojatno će biti različitih odgovora. Zapravo se ne možemo uspoređivati samo tako. Naprimjer, vidimo da je nekome 6%, kod nekog je poslovna tajna, kod nekoga je 10%. I sad, naprimjer, ako ja imam 2%, jel to znači da je u mojoj kompaniji bolje ili nije? Tako da, to je nešto što uvijek gledamo za svoju kompaniju odvojeno i onda u odnosu na sam okvir u kojoj kompanija radi, odnosno na slične organizacije, na sličan biznis. Vidimo da ima velikih razlika i kod nekoga ove godine i prošle godine. Okay. S obzirom na to da imamo još 2 minute, ukoliko ima nekih pitanja na chatu, Nataša može reći, ako ne, možete ih ovdje upisati, a nakon toga onda imamo još 2 pitanja za vas. Imamo li, Nataša, na četu pitanja? Evo ovako, prvo pitanje je kako krenuti s mjerenjem? Hvala. Krećemo od onoga što imamo i od onoga što nas zanima. Znači, ukoliko smo do sada nešto mjerili, možemo vidjeti koliko su nam ti podaci iskoristivi, koliko su nam korisni, a uvijek je dobro imati sve podatke na istom mjestu, na neki način ih centralizirati i vidjeti što onda iz toga možemo izvući. Kad izvučemo nešto, te podatke prikazati na neki jednostavan i lagan način za razumijevanje i onda iz toga izvesti neke zaključke ili plan što nam još nedostaje da bismo donijeli, da bismo krenuli u neku akciju. Imamo i ovdje jedno pitanje, imate li prijedlog mjerenja za proizvodne radnike? Produktivnost je jedna stvar, kultura je isto, moguće kulturu mjeriti. U kulturu nam ulazi, zapravo je kultura vrlo široka za mjerenja. Mjerimo ono kako komuniciramo, kako gledamo na naš leadership, kako dajemo jedni drugima neku povratnu informaciju i slično i koliko smo zadovoljni na poslu. Ovdje možemo govoriti o zadovoljstvu poslom, ne moramo nužno govoriti o angažiranosti koja je neki sljedeći level i iz toga možemo dobiti dobar prikaz toga kakva je ta organizacija. Osim toga, uvijek možemo mjeriti i neke malo više bazične informacije kao što je apsentizam, sve iz područja zaštite na radu, odnosno koliko imamo nekih nezgoda na radu i slično. Pa mislim da s time dobivamo neku osnovnu mjeru HR-a, pa iz toga možemo izvući neka dodatna pitanja ili neke dodatne akcije. Imamo još jedno. Kako se kreira ovakva vrsta online ankete? Ovo u čemu sad radimo je Mentimeter. Možete vidjeti na internetu, samo kucate Mentimeter. Tool nije besplatan. Ima jedna besplatna verzija s kojom se možete igrati, ali je odlična za ovakve velike skupine ljudi. Ono što je ovdje, moje nije besplatna verzija, pa je mogu ovako staviti mali mirakul znakić na rub, ali sa besplatnom verzijom možete puno toga napraviti. A vrlo je korisna i meni je lijepa jer može angažirati ljude, a ja ne mogu samo pričati da ne vidim nikakvu povratnu informaciju. Još jedno pitanje, da morate odabrati 3 pokazatelja za početnika, koji bi to bili? Po meni bio bi turnover, jedan od vrlo važnih pokazatelja i to turnover koji razlomite na neki način po
odjelima ili po levelima, jer nije isto ako imamo sve ukupno tipa 6% turnovera, a neki viši management nam, na primjer, odlazi i njihov turnover je 25%. Znači, turnover bi svakako gledala bi learning and development, koliko ulažemo u razvoj naših ljudi, i gledala bi employee engagement, odnosno angažiranost zaposlenika, koliko su oni ne samo zadovoljni, nego koliko su inspirirani kompanijom, koliko žele uložiti neki dodatan trud i koliko žele oni sami rasti i doprinijeti sebi, a onda i kompaniji u kojoj rade. Mislim da je to i mislim da smo već prešli vrijeme. Nataša, ako ima još koje u chatu, možemo odgovoriti. Još samo jedno pitanje, da li trebaju neki dodatni toolovi ili alati za mjerenje? Pa za početak je važno razumjeti što želimo mjeriti, i mislim da nam je za početak svakako običan Excel skroz dovoljan. Kada krećemo u neku detaljniju analitiku, u unošenje puno više informacija u naše modele, onda bi se tu i dodatni alati trebali koristiti. Ali ukoliko počinjete, zaista dobro mjerenje podataka, znači kvalitetni podaci i Excel mogu vam dati jako veliku vrijednost. U redu. Mislim da smo tu dobili još kako mjeriti angažiranost. Na to pitanje možemo napraviti još jedan webinar, a dva puta kako mjeriti angažiranost. Mislim da nam je na sljedećem pitanju, koje teme biste još voljeli čuti, a vjerujem da onda angažiranost je jedna od toga, jer je dosta kompleksna, pa možete napisati ukoliko biste voljeli slušati još neke teme u ovakvom aranžmanu u organizaciji Mirakula, slobodno napišite koje bi to bile. A za to vrijeme ću ja odgovoriti na pitanje o angažiranosti. Za angažiranost je najbolje napraviti anketu među zaposlenicima, s time da u angažiranosti mjerimo vrlo široka angažiranost, općenito široko moramo gledati. Ona se odnosi na to koliko ljudi govore da im je dobro u kompaniji, koliko su pozitivni prema kompaniji, koliko žele ostati. Na primjer, ako im se ponudi sličan posao negdje drugdje, koji je otprilike slično plaćen, bili oni ostali u trenutnoj kompaniji ili bi otišli, pokazuje nam zapravo da su oni dosta povezani sa trenutnom kompanijom, da ne bi otišli. I još jedna stvar u angažiranosti, koliko bi zaposlenici htjeli dalje rasti i razvijati se u toj kompaniji. Postoje različite ankete, neke od njih su i besplatne, možete isto pogledati i potražiti na internetu, a ima i toolova koje jednostavno možete kupiti kao uslugu na tržištu i da se taj angažiranost zaposlenika izmjeri. Kod HR-a ne morate sve sami, postoje neka rješenja koja su dostupna na tržištu, koja će osigurati anonimnost i možete ih koristiti u svom svakodnevnom radu. Ok. Nataša, što se mene tiče, to je to. Evo, hvala Anice na korisnim informacijama. Hvala svim sudionicima na odvojenom vremenu. Poslaću vam prezentaciju gdje ćete onda imati točno formule koje je Anica uvrstila sa pokazateljima i tako dalje. Hvala na ovim prijedlozima tema koje biste voljeli slušati. Svakako ću imati to na umu prilikom iduće organizacije. Molit ću vas samo, ako vam nije problem, ovog puta u dva klika odgovoriti na pitanja koja se nalaze na vašem ekranu, kako bi dobili feedback i kako bi za u buduće uvijek mogli napredovati i dati od sebe sve najbolje. Ukoliko je to sve i ukoliko nema više pitanja, ja bih vas lijepo pozdravila i poželjela bih vam ugodan ostatak dana.
za sve eventualne nedoumice, pitanja i slično što se tiče webinara, stojim vam na raspolaganju i uskoro ćete dobiti novi link za sutrašnji webinar na temu povezanosti radnog učinka sa radnim mjestom, a u vidu razvoja karijere koji će nam držati gospođa Mirjana Ledić iz OTP banke. To je to, sve vas lijepo pozdravljam ponovo iz Osijeka i čujemo se nekom drugom prilikom. Hvala na kratkom druženju. Hvala Anice i tebi. Hvala.